Iza nas je jako dobra noć svjetskog nogometnog prvenstva. Njemačka i Obala Bjelakosti su odigrali jako dobru utakmicu. Otvorena utakmica, dosta prilika s jedne i s druge strane, međutim Obala Bjelakosti je većinu susreta bila bolja momčad na terenu i u nekim situacijama je izgledalo kao da će Obala Bjelakosti poći na 2 gola razlike. Međutim, Obala Bjelakosti se svjesno ili nesvjesno povukla, što svakako nije dobro za jednu ekipu koja želi napraviti neki iskorak na ovom svjetskom prvenstvu. Pokazali su da ne mogu izdržati 90 minuta protiv jedne jače momčadi. S druge strane, Njemačka je se odlučila je pobijediti do kraja susreta i Deniz Undav, čovjek je zabio 2 pogotka, kao i prošlu utakmicu kada je ušao s klupe, znači 2 pogotka, 1 asistencija, 2 asistencije, 1 pogodak, prošli susret protiv Curaçao, što nije neko mjerilo, međutim sada protiv Obale Bjelakosti čovjek se pokazao i baš sam jučera u videu rekao da je Deniz Undav jedan jako strašan igrač, jako podcijenjen igrač i da bi trebao biti u startnoj postavi Njemačke, međutim možda mu baš ova uloga džokera s klupe sasvim dobro leži jer je na taj način u zadnje 4 utakmice za Njemačku postigao čak 5 pogodaka i 3 asistencije, tako da zadnjih pola sata za njega sasvim dobro leži i za cijelu njemačku reprezentaciju. Na kraju je Njemačka zaslužila pobijediti jer je Obala Bjelakosti jednostavno posustala u određenom dijelu utakmice, da su izdržali taj ritam koji su imali do kraja susreta, vjerojatno Obala Bjelakosti pa barem s jednim bodom prošla u 3. krug prvenstva. Znači, Obala Bjelakosti, Kessi je zabio gol, taj čovjek izgleda kao da je se vratiti iz mirovine nakon 10 godina, stvarno je neočekivano na njega vidjeti na velikoj pozornici nakon što godinama igrao u Saudijskoj Arabiji, ali definitivno da Obala Bjelakosti ima dobar kadar, međutim njihov ritam jednostavno ne može pratiti jednu ovako zahtjevnu utakmicu. Na kraju Njemačka zaslužena nova 3 boda i Njemačka se igrala prvo mjesto u ovoj skupini, te će u zadnju utakmicu izaći ležerno, što bi moglo dogovarati Ekvadoru koji nije uspio pobijediti Curaçao. I još nešto što sam predvidio, ajmo reći, što sam rekao da bi se moglo dogoditi iznenađenje u prognozi svjetskog prvenstva, da bi Curaçao eventualno mogao otkinuti bodove Ekvadoru, jer nisam vidio način na koji bi Ekvador mogao u napadu nešto napraviti protiv jedne momčadi koja se brani cijeli susret. Nisam vidio tu kariku u Ekvadoru koja bi mogla riješiti takvu jednu zatvorenu utakmicu. Na kraju Curaçao, što je Curaçao preživio noćas, pa to je za rubriku vjerovali ili ne, znači kao neki akcijski junak iz 80. godina kada cijeloga film ubijaju, pucaju na njega, udaraju, međutim on nikako da pogine, on se ne predaje. Tako je Curaçao sinoć izgledao. I da li je Ekvador zaslužio pobijediti utakmicu? Pa naravno da je sa svim tim prilikama, ali da li je Curaçao zaslužio taj bod? Pa normalno da je, kad sve to proživio u tih 90 plus minuta, da pače Curaçao je zaslužio jednu kontru u 95. minuti u kojoj bi složio gol i zaradio 3 boda, jer kada su se toliko obranili, kada ovi nisu uspjeli zabiti pogodak, znači Curaçao je definitivno to zaslužio. Ekvador imao je dosta prilika. Eloy Room iz Curaçao na vratima imao je 15 obrana, što je drugi najbolji rezultat obrana na jednom svjetskom prvenstvu. Prvi je Tim Howard iz onoga osmine finala sa Amerikom protiv Belgije, kada je Belgija nemilosrdno rešetala Amerikance. Ali ovaj susret Eloy Room je zaista sjajno puno je tega obranio, međutim Ekvador nije složio niti jednu priliku koja bi bila 1-1, osim na početku susreta. Znači to su sve bili nekakvi pokušaji sa neke distance što je Room hvatao, jer nisu to bili nekakvi udarci koji bi završili po 90 da bude neobranjivo. Znači svaka čast je Roomu na kraju odradio on to sjajno, ali Ekvador nije uspio u tom smislu napraviti neku akciju da bi izigrali obranu Curaçao i da bi došli pred golmana i da bi to plasirali u gol. S druge strane, Curaçao također nije ostao da se samo branio taj susret, već su imali nekih izlazaka na Ekvadorovih 16, međutim očito da im fali iskustva ili ih uhvati panika ili nemaju jednostavno dovoljno nogometnog znanja. Kad god bi izašli na Ekvadorovih 16, uvijek većinom bi donijeli krivu odluku. Znači u trenutku su odradili krivo dodavanje ili krivi udarac, a s druge strane imali su bolja rješenja koje bi u tom trenutku mogla možda bolje tega ponuditi, pa je čak Curaçao imao prilike
da zabije pogodak, međutim nisu to znali iskoristiti što su ostvarili. Na kraju Curaçao svaka čast, međutim zadnje kolo protiv Obale Bjelekosti teško da će Curaçao nešto izvući, budući da Obala Bjelekost ima puno veći arsenal u napadu i to će vjerojatno Obala Bjelekost iskoristiti u svoju korist, pobijediti tu utakmicu i proći drugi krug, dok s druge strane Ekvador igra protiv Njemačke koja bi mogla, kako su prvi u skupini, kako su to zaključili prvo mjesto u skupini, mogla bi tu nešto eksperimentirati, možda pokušati nešto novo, pa se tu Ekvador otvara prilika da možda nešto napravi, međutim taj susret ne vjerujem da Ekvador može pobijediti. Ako nisu mogli proigrati obranu Curaçao, teško da će i nekako na kraju krajeva i eksperimentalnu obranu Njemačke moći proigrati, ne vjerujem. Tako da ovdje je po meni jasna skupina, na kraju Njemačka će biti prva, Obala Bjelekosti druga, pa evo Ekvador treći, vjerojatno i Curaçao četvrti, međutim Curaçao i Ekvador vjerojatno neće ići drugi krug. Što se tiče sljedeće skupine, Njemačka je, Nizozemska je vratila Švedsku na tvorničke postavke, barem što se pogodaka tiče, odnosno gol razlike. Znači Švedska je prvu utakmicu dobila Tunis 5-1 i nisu igrali tako dobro da bi zaslužili toliku pobjedu protiv Tunisa taj susret, ali nisu odigrali niti toliko loše ovaj susret da bi izgubili 5-1 od Nizozemske, jer Nizozemska je nakon vodstva 2-0 nekako stala, dok je Švedska preuzela tu kontrolu u drugoj polovini prvoga poluvremena, nakon one pauze za piće. I Švedska je bila vrlo blizu pogotka, odnosno ne toliko blizu, ali imali su posjed, stvarali su prilike, igrali su dobar nogomet, međutim drugo poluvrijeme Nizozemska je jednostavno skočila na 3 pa 4-0, Švedska i dalje pokušavala, što im se svakako treba dati za pravo da su ipak pokušavali do samog kraja susreta nešto postići, pogostili su i pogodak, ali primili još jedan. Švedska tako, ja sam također, kao što sam nekako predvidio da bi Undav trebao igrati, da bi Curaçao mogao otkrenuti bodove Ekvadoru, također sam mislio da bi Švedska mogla ugroziti Nizozemsku, međutim očito da ne. Tako da Švedskoj slijedi sljedeći susret protiv Japana koji je dobio Tunis, to ne treba puno komentirati, Tunis je trenutno najgora momčad svjetskog prvenstva i gol razlika 1-9 nakon dva susreta je stvarno jako loša za bilo koju momčad. Tako da Japan-Švedska, ove dvije utakmice što smo vidjeli, mislim da bi tu Japanci definitivno trebali pobijediti, bez obzira što na ovo svjetsko prvenstvo nemaju tri važna igrača, ali još tu fali igrača koji su inače bili standardni reprezentativci koji su ozlijeđeni. S druge strane, Tunisu preostaje nakon gol razlike 1-9 susret protiv raspoložene Nizozemske, što im svakako ne ide u korist. Mogli bi Tunižani završiti stvarno ovo svjetsko prvenstvo na način na koji sigurno nisu uopće niti zamišljali prije početka turnira, iako je skupina jako teška, ali bome nakon prva dva kola vrlo nezgodna situacija, vrlo loša za njih. Tu će vjerojatno Nizozemska na kraju završiti prva, iako bi mogla odlučivati gol razlika s Japanom, međutim rekao sam Japan igra protiv Švedske, Nizozemska protiv Tunisa i mislim da Nizozemci tu imaju nekakvu laganu prednost da završe s boljom gol razlikom. Brobbey je sinoć bio fantastičan, kako se li gradi, mislim odličan igrač i njega baš favoriziran iz Nizozemske, njega i Justina Kluiverta koji još nije dobio priliku, ali možda bi se to moglo dogoditi u susretu protiv Tunisa. Što se tiče večerašnjih utakmica, znači imamo Španjolsku protiv Saudijske Arabije, pa mislim da bi to Španjolci trebali dobiti, znači ali baš dobiti 3 do 5-0, tako imam osjećaj, jer Saudijska Arabija nekako preživjela Zelenorske otoke, Saudijska Arabija je nekako preživjela Urugvaj, prvo kolo Urugvaj je tu imao dosta prilika i da su imali jednoga špica u napadu, da su možda imali Luisa Suareza koji se prije prvenstva počeo ispričavati javno izborniku Bielsi i stavljati se na raspolaganje. Da ga je Bielsa pozvao, mislim da bi polu ozlijeđeni i umirovljeni Luis Suarez donio tu pobjedu protiv Saudijske Arabije. Eto, toliko je malo fale u Urugvaju da tu pobjedi s 2-3 razlike, ali eto nisu na kraju. Međutim, Arabija teško da može preživjeti jednu Španjolsku koja se mora vaditi nakon X-a sa Zelenorskim otocima, jer tu su podbacili debelo i razočarali naciju. To je sad panika, ali mislim da će oni to večeras lagano protiv Arabije riješiti. S druge strane, Urugvaj protiv Zelenorskih otoka, protiv najveće zvijezde prvoga kruga vratara Vozinje, biti će jako zanimljivo vidjeti može li Zelenorski otoci još jedan put preživjeti jednoga velikog i teškog protivnika i ako su preživjeli Španjolsku trebali bi Urugvaj, tako možemo gledati logički, međutim teško je da se to može još ponoviti, ali baš sam navijan za Zelenorske otoke, nadam se da će barem X izvući večeras i da napravu još jednu senzaciju.
Znači idemo na sljedeću grupu, Belgija protiv Irana. Mislim da grupa koja je završila sa 2x u prvome kolu, mislim da to večeras neće biti slučaj. Mislim da će Belgija razbiti Iran, jer jednostavno Iran ne vidim kao nekoga ko može parirati Belgiji kao što je možda Egipat u prvome susretu parirao, gdje je Egipat čak mogao to i dobiti na kraju krajeva. Mislim da večeras teško da Iran to može napraviti. Mislim da će to Belgija zabiti 4-5 golova, da će to biti jedna utakmica za puno golova, govorim 4-5-1 ili 4-5-2. Tako je jednostavno moje mišljenje, jer mislim da Doku i ekipa tu mogu napraviti dar mar u obrani Irana. S druge strane, Egipat igra protiv Novog Zelanda, malo teža situacija za Egipat, ali mislim da će Egipat pobijediti Novi Zeland, koji je pokazao da se može vratiti u susret, ali Egipat je puno kvalitetnija momčad od Irana. Mislim da će to poći na njihovu stranu, 1-0 pobjeda Egipta, to je neka minimalna. Salah će zabiti pogodak i mislim da Egipat ide u zadnje kolo onda sa 4 boda i utakmicu protiv Irana, i to će biti jako zanimljiv susret, definitivno za popratiti. Belgija protiv Novog Zelanda, pa bi i to moglo završiti na kraju na gol razliku ko će biti prvi i drugi u skupini. Definitivno tu vidi Belgiju kao da prednjači u temu segmentu, i tako da će ta skupina tako završiti. Belgija prva, drugi Egipat, a Iran i Novi Zeland bi se mogli prositi nakon prvoga kola na svjetskom prvenstvu, međutim, iako to i još pitanje kako će se to završiti, naravno. To bilo to od ovoga pregleda zadnjih utakmica i vidit ćemo se sutra sa novim videom. Vidimo se.